glavna tema predavanja će biti kako uspješno povezati znanost i biznis i pokušat ću to objasniti na primjerima mog iskustva i života u Americi, Švedskoj i pogotovo u Njemačkoj. Dati ću primjer kako je Njemačka u zadnjem desetljeću uspješno prebrodila ne samo krizu, nego je postala i motor gospodarskog napretka Europe, ali najvećim dijelom zbog toga što je ulagala pametno i strateški u znanost. I taj primjer će biti nešto iz čeg možemo naučiti. Onda ćemo diskutirati malo o mogućnostima u Hrvatskoj, mogućnostima u fleksibilnosti, povezivanja manjih strateških područja, strateških tema u Hrvatskoj sa praksom koja funkcionira u inozemstvu. Hrvatska ima najveću prednost u talentiranim pojedincima. Mladi ljudi su izrazito talentirani, ambiciozni do određenog nivoa, ako im se pruže dobre šanse. I ova konferencija ICT u Umagu pokazuje da stvarno postoji veliki interes brojem ljudi, sudjelovanjem, praćenjem predavanja i mislim da samo u području ICT-a je već pokazano da Hrvatska može i da može ne samo pratiti i biti uslužna zemlja koja koristi otkrića drugih zemalja, nego ima i svoje vlastite ideje, svoju vlastitu kreativnost koju može uspješno prodavati. Nažalost, to je još uvijek na premalom nivou i trebamo raditi na tome da se to promovira na većem i da se jednostavno prezentira i dobro, recimo, proda u inozemstvu. I na tom se treba raditi. A u drugim granama mislim da je Hrvatska imala velike šanse, pogotovo u farmaceutskoj industriji, elektronskoj, elektrotehničkoj industriji. Nažalost, propustili smo šansu da ne samo iskoristimo ono što smo imali, nego smo izgubili veliki broj stručnjaka koji su otišli u inozemstvo. Obrazovanje danas nije na dovoljnom nivou da ponudi nove mlade stručnjake koji će postati u isto vrijeme lideri u svom područjima, jer samo lideri će imati sposobnost prebacivanja znanstvenog otkrića u primjenu, u gospodarstvu. Tako da je situacija tamo dosta teška i mogu reći depresivna. Ali u svakom slučaju optimizam je tu. Optimizam na ovoj konferenciji pokazuje da ako se dobro stvari organiziraju, ako se dobro definiraju, da će rezultati doći, samo da to treba čekati sa jednom realnom, ali još uvijek optimističnom notom. Ne bih rekao da će doći do demotivacije, više bih, čovjek ima osjećaj da su mladi zasićeni. I u toj zasićenosti oni ulaze u takozvani zimski san. Oni čekaju što će se dogoditi, jer je na neki način frustrirajuće ako vi pokušavate, a vaši rezultati propadaju zbog bizarnih razloga, kao što su administrativni, kao što je ljubomora, kao što su jednostavno nefunkcioniranje sustava. U tom trenutku mladi ljudi demotivirani budu. Meni se čini da kod mnogih osjećam da su rekli mi trebamo čekati ili ćemo otići u inozemstvo ili će u Hrvatskoj se nešto stvarno pokrenuti, promijeniti na bolje, mi smo i dalje spremni. Normalno da to ne može biti kod 100% mladih ljudi, mnogi od njih su otišli, mnogi od njih su stvarno demotivirani, ali većina još uvijek je voljna raditi, željna izazova, samo im treba ponuditi šansu. Svaki student, i to je ono što ja pokušavam stvarno u svojoj cijeloj karijeri, pokušavam se fokusirati na pojedinca. Svaki student ima svoje talente, ima svoje potrebe, ima potrebu da se njemu pristupi i njega educira na individualni način. To ne znači da imamo vremena stvarno za svakog studenta posvetiti se satima ili danima, ali svakog pojedinca treba gledati individualno. Prema tome, meni se čini da ako se fokusiramo na pozitivno što jedan pojedinac želi ili može ostvariti, da ćemo ga moći motivirati i da će ta osoba moći ostvariti. Sad, ako pojedinci budu očekivali da će sustav, odnosno obrazovni kadar samo na njima raditi i njih motivirati, onda će isto biti greška, odnosno oni neće shvatiti svoju ulogu. Uloga svakog pojedinca je da bude i promotor i motivator svojih ideja i onoga što želi ostvariti. Prema tome, ako student samo čeka da im mi damo ideje, a nikada ne dolazi i ne pokušava nešto promijeniti u svom okruženju ili nije motiviran da zajedno sa drugima radi na promjeni, onda, nažalost, će i taj student izgubiti veći dio svojih talenata koji
zbog njegovog ili njezinog karaktera i pasivnosti jednostavno neće dobiti šansu. Zato bih ja poručio mladima da stvarno budu aktivni, da budu progresivni i da ne budu sramežljivi. Znači da kad nešto žele, kad žele pitati, kad žele izraziti svoje mišljenje ili imaju svoju potrebu, da ju moraju artikulirati jasno i da moraju pristupiti ili svojim profesorima ili svojim stručnjacima s kojima rade ili bilo gdje gdje funkcioniraju i stvarno izraziti to. I jedan dio obrazovanja koje smo imali mi u Hrvatskoj prije je u istinu bio restriktivan u slobodi izražaja. U Švedskoj, kad vidite djecu koja sa 14-15 godina su sposobna dići se ispred grupe od 100 ljudi i stvarno izraziti bez stresa, bez nekog napetosti, izraziti sebe, onda shvatite da je u tom obrazovnom sustavu taj dio odlično napravljen. I mislim da tu u Hrvatskoj trebamo puno više poraditi da djeca stvarno imaju slobodu izražaja. Hrvatska ima jedan kronični problem je da se ljudi uvijek žale. Uvijek se bune, uvijek su protiv nečega i uvijek politika ima previše utjecaja preko medija ili bez medija. Tako da mi se čini da nije to samo bolonjski proces, to su promjene u zakonu, obrazovanja, znanosti, beneficijama koje u Hrvatskoj znanstvenici imaju, nedostatka ulaganja u obrazovni sustav, u profesore koje treba stvarno educirati više. Tako da su sve te teme relevantne i na svima se vidi ovaj pečat problema u Hrvatskoj. Društvo nije sređeno, svi se bune, ali malo ljudi sluša argumente i na temelju tih argumenata možemo reći da je u Hrvatskoj bolonjski sustav jako loše napravljen, prvenstveno radi toga što je politika ga uvela na politički, na jedan nekorektan, nestručan način i kad se to tako napravi, onda vam stalno postoje posljedice negativnosti, nezadovoljstva. I normalno da bolonjski proces ima i svoje probleme i u Njemačkoj i u drugim zemljama. Mi kad gledamo šta smo napravili iz jednog obrazovnog sustava prije 20 godina i danas, vidimo prednosti. Prednosti su prvenstveno u mobilnosti, fleksibilnosti i slobode studenata da mogu birati, ali u isto vrijeme je izgubljena jedna ozbiljnost u tom procesu gdje studenti sada imaju osjećaj da su oni tamo da bi samo zadovoljavali svoje potrebe, a da profesori moraju sve nuditi. Prema tome, jedna komponenta gdje obrazovni kadar ima također mogućnost da studentima da određene kriterije koje moraju poštivati, taj dio se jednim dijelom izgubio i u Njemačkoj se dosta kritično osvrće na taj dio jer te evaluacije koje postoje unutar sustava daju studentima osjećaj da je cijeli sustav napravljen samo da bi oni imali svoje evaluacije i svoje potrebe, a u biti odgovornosti nekada ne žele vidjeti, što je normalno za mlade ljude. Samo sustavi mora reći ovo su kriteriji, njih morate ostvariti da biste mogli proći kroz sustav. Ovakve konferencije su izrazito važne za mlade studente, pa čak i studente koji još uvijek ne znaju da li će se baviti ICT tehnologijama ili su samo zainteresirani da vide što nam tehnologija nudi u budućnosti. Jer kroz ovo prisustvovanje na ovakvoj konferenciji vi nikada ne znate što će se kod jednog mladog čovjeka dogoditi u takozvanim wiring, odnosno u vezama u mozgu koje će se ideje stvoriti, možda će postati motivacija da se bavi medicinom zato što je vidio tehnološki napredak koji će pomoći medicini, a možda će stvarno baviti napretkom tehnologije, informacijske djelatnosti ili tako dalje. Tako da je važno, meni se čini da je Microsoft napravio uistinu odličan potez stvarajući ovakve konferencije, ovo je 13. u nizu i odaziv je fenomenalan, motivacija i atmosfera je stvarno pozitivna, tako da mi se čini da ste stvarno odradili odličan posao i moje čestitke.